Gradonačelnik grada Pule Boris Miletić na svom je Facebook profilu održao još jednu live konferenciju na kojoj su iznesene aktualne informacije vezane uz COVID-19. Na Facebook presici na pitanja građana danas je zajedno sa njim odgovarala ravnateljica Pulske bolnice doktorica Irena Hrstić. Miletić je i ovoga puta pozvao sve građane da se pridržavaju propisanih mjera kako bi zadržali povoljnu epidemiološku sliku u županiji. Da je situacija u Istri po pitanju epidemije pod kontrolom, tvrdi i doktorica Hrstić, koju su građani uglavnom pitali o organizaciji rada bolnice u ovoj situaciji, koju ne obilježava samo korona, već i proces preseljenja. Zatim o simptomima zaraze, cijepljenju, te druga pitanja vezana za epidemiju. Gradonačelnik se osvrnuo na prijedlog jednog građanina da se ponovno uvede nastava online, kao što je to bilo na proljeće ove godine. Dakle, sigurno da je online škola bolje nego da škole nema. Međutim, dok je situacija epidemiološka takva da se može pohađati školu, držim da je to puno, puno bolji način edukacije, ali i socijalizacije naše djece. Prema tome, dok je moguće izdržati, dok smo svi skupa odgovorni i pridržavamo se mjera, držim da je bolje pohađati nastavu u školi. Međutim, ukoliko dođe situacija tako da to neće biti moguće, onda ćemo se morati vratiti na ono razdoblje iz mjeseca ožujka, odnosno travnja, kada je škola bila online. Kako se rast broja zaraženih u Istri odrazio na rad bolnice, glasilo je pitanje za ravnateljicu. Sada nismo nekakve značajnije restrikcije napravili. Ono što smo danas donijeli odluku zbog povećanog broja, da se od 8 operacijskih sala ukida program u jednoj operacijskoj sali, što znači da možemo još uvijek raditi trijažu vrste operativnih zahvata. Kada kažemo jedna se smanjuje, to znači da su one koje su stvarno hladne, koje mogu biti odgođene za 2 ili 3 tjedna, ćemo ih skinuti sa programa tipa operacije hernije, tipa operacije hladne žuči. Kada kažem hladne, možda da pojasnim šta to znači za gledateljstvo. To znači da potencijalna odgoda operacije u roku od tjedan, 2, 3 neće ugroziti zdravlje bolesnika. Prema riječima ravnateljice, trenutno je 17 zdravstvenih radnika u samoizolaciji. 5 ih je oboljelo, uglavnom se radi o medicinskim sestrama i nitko od njih nije na bolničkom liječenju, što znači da svi imaju blaže simptome. Budući da lockdown postaje sve više realnost diljem Europe, jedan je građanin upitao Miletića nije li to neizbježan ishod i za našu zemlju. Evo njegovog odgovora. Ja držim da je ključno da se ne zatvorimo. A nećemo se zatvoriti ako svi skupa budemo odgovorni i ako se budemo upravo u jednom zajedničkom suradnju pridržavali potrebnih mjera. Dakle, znali smo prije puno puta istaknuti da se zbog koronavirusa trebamo najviše čuvati da li kronične, ljudi sa kroničnim bolestima, da li naše starije, da ne probije zdravstveni sustav. Ja držim da danas borba protiv korone, osim ovog dijela zaštite zdravlja, je de facto borba za zaštitu radnih mjesta, za opstanak ekonomije. Jer ja nisam siguran da li bi mi ekonomski i sa kojim posljedicama mogli izdržati još jedan lockdown u našoj zemlji. Podsjetimo, prošlotjedni gost gradonačelnika Borisa Miletića na Facebook konferenciji bio je načelnik stožera civilne zaštite Istarske županije Dino Kozlevac.